Stručnjak za seks Nadia Bokordi u kolumni za australijski portal podijelila je neke od najčešćih laži koje žene govore muškarcima u krevetu. Nadia je napisala: "Nikad nisam srela ženu koja nije lažljivica. To ne znači da žene urođeno nisu sposobne da govore istinu. Mi smo samo obeshrabrene u tome." Ona je još dodala da su žene spremne da tokom seksa zanemare svoje potrebe kako bi ugodile muškarcima. Ovo su top 5 najvećih laži koje žene govore muškarcima u krevetu. Na mjestu broj 5 nalazi se preuveličavanje muškog ponosa. Kako Nadia piše, ovo je jedna od najčešćih laži koje žene koriste kada su u intimnim odnosima sa svojim partnerom. Nadia još dodaje da je ova laž stara koliko i vrijeme. Na mjestu broj 4 nalazi se laž koja ima više varijacija, a najčešće su: "Ja to obično ne radim, ti si jedini muškarac kome sam to dozvolila, ovo je prvi put da sam imala seks na jedno veče i nikada to ranije nisam radila." Na mjestu broj 3 nalazi se glumljenje orgazma. Nadia je za ovu laž izjavila da još nije upoznala muškarca koji nije uvjeren da je svaka žena sa kojom je spavao uživala u seksu i imala orgazam. Ona dodaje da bi žene trebale da dobiju Oskare za glumu i da neke žene glume orgazam kako bi privele kraju loš seks. Na drugom mjestu se nalazi nizak libido. Stručnjak za seks objašnjava kako žene koriste ovaj metod za izbjegavanje seksa nakon razočaravajućih i loših iskustava i da ovu laž ne izgovaraju iz koristoljublja i sebičnosti. Na mjestu broj 1 nalazi se korištenje igračaka za seks. Velika je vjerovatnoća da će žena nakon što odglumi orgazam iskrasti iz kreveta i priuštiti sebi zadovoljstvo nekom od seksualnih igračaka. Kako kaže Nadia: "Samo da operem zube, možda ćete reći partneru dok zaspi u krevetu, ali taj zvuk zujanja iz kupatila definitivno nije električna četkica za zube."